Pozdrav, u današnjem tutorialu ćemo malo da pričamo o hibernaciji. Znači kako se radi hibernacija, to jest kako radi hibernacija. Na primjer, flashing. Imamo ovdje WordPad, Chrome, Word upaljen. Isto tako imamo antivirus, Facebook Messenger i jedan driver. I kako radi hibernacija. Prvo idemo u start. Pa imamo ovdje isključ, znači ovo je u sedmici. Ima ovdje strelca na koje piše spavanje, pokren, ponovo zaključavanje i tako dalje i tako bliže. I ovdje imate hibernaciju. I znači ja ću trenutno zaustaviti ovaj klip, to jest video, i vraćamo se nakon moje hibernacije i paljenja mog laptopa.